Zahvaljujem na vašem dolasku i sudjelovanju kod ove komemoracije. Izričemo veliku zahvalnost pokrovitelju ovogodišnje komemoracije Splitsko-dalmatinskoj županiji, kao i svim darovateljima iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, osobito hrvatskom narodu diljem svijeta, napose Kanade, Amerike i Australije, koji su jako daleko, ali srcem i svojim darovima čuvaju uspomenu na blajburšku tragediju. Zahvaljujemo predsjedatelju ovoga misnog slavlja, monsignoru Mati Uziniću, kao i maestru Šimi Maroviću, voditelju katedralnog zbora Svetog Duje u Splitu. Braćo i sestre, želim sve informirati da je sljedeće godine 70. obljetnica blajburške tragedije i molimo vas da već sada sudjelujete u pripremi obljetnice. Upućujemo zamolbu za prikupljanje pomoći potrebnih sredstava dovršetka započetog groblja ovdje iza Borova s lijeve strane. Nakana je prenijeti sve posmrtne ostatke u zajedničku grobnicu za koje se zna i koji se pronađu uz odgovarajuća odobrenja. Sve najiskrenije molim da ne dopustimo da se zaborave žrtve tragedije i Domovinskog rata. Nije mi poznata niti jedna država koja će svaki pozitivni, dobronamjerni izričaj osjećaja domoljublja, rodoljublja prema svom narodu i državi proglašavati ekstremnim, nacionalističkim ili fašističkim. Nepošteno je žrtvu branitelja za samostalnost Hrvatske države omalovažavati i pripisivati zaslugama propale partizansko-komunističke ideologije. Oče biskupe, u ime počasnog blajburškog voda zahvaljujem za upućene riječi. Počasni blajburški vod i ovaj narod koji se ovdje okuplja spreman je na oprost i pomirbu. Poručite to i neka drugi znaju. Gospodo, pitajte narod o petokraci, pa čujte glas naroda je li ta petokraka postala zločinačka. Aktualna vlast Republike Hrvatske nakon dokidanja pokroviteljstva ustrajno podupire pojedince i udruge koji nisu ni prije ni sada želili samostalnost Hrvatske države. Gospodo u vlasti, otvorite arhive, dopustite otvaranje grobišta i neka stručni ljudi reknu istinu o svim zločinima od 1941. do 1945. pa i dalje sve do 1990. Istina je samo jedna. Žrtva je žrtva i Blajburga i Jasenovca. Svaka žrtva je nečiji otac, brat, majka, sestra, suprug, supruga, dijete. Odbacujemo i osuđujemo svaki ekstremizam, svaku totalitarnu ideologiju i rasizam. Ali nam dopustite da volimo svoj narod, svoju domovinu Hrvatsku, svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, jer i ona je država i hrvatskog naroda, naglašavam i hrvatskog naroda, počasni blajburški vod svima kaže hvala i ne zaboravite križne puteve svoga naroda. Hvala lijepa, do dogodine. Poštovani gledatelji, primit ćemo se kraju današnje komemoracije za sve žrtve blajburške tragedije Hrvatskog križnog puta. Spomenuli smo se